vakanca punim imenom Vaterpolski amaterski kup antivaterpolista i neplivača Zadarskog akvatorija živi u Zadru već 12 godina. Mnogobrojni igrači prošli su kroz ovaj turnir i ljeta provodili na legendarnom terenu Kontravitra. Organizator vakance Borut Gatara vratio nas je u daleku 2008. godinu kada je sve i počelo, a i otkrio je zanimljive detalje o ovoj već tradicionalnoj zadarskoj sportskoj manifestaciji. Dobro jutro vam želim tu na Zadarskoj rivi. Dobro jutro vama i svim gledateljima Adriatic TV-a. Evo pa krenimo. Kako se prije 12 godina rodila ideja o vakanci? Pa s obzirom da sam igrao vaterpolo i da je vaterpolo jedan od najnezanimljivijih sportova za gledat. Marketinški praktički neinteresantan i sport u kojem se svako malo mijenjaju pravila koja ne samo gledateljima već i samim sudionicima su poprilično i nepoznata i nejasna. Tako sam došao na jednu ideju napraviti turnir u kojem bi sve one stvari koje pod navodnicima ne valjaju u vaterpolu bile izbačene, a sve one koje valjaju ili koje bi trebale biti unutra budu prisutne. Tako se napravi jedan miks i dobili smo jedan turnir, jedno natjecanje koje je usko povezano sa vaterpolom, ali poprilično različito zbog svojih pravila i propozicija. Dakle, igra se 4 igrača u polju i 5 golman, igralište dimenzija 22 puta 13 metara, mali gol i lopta broj 4. I po tome je to specifično natjecanje ne samo u Hrvatskoj, već u cijelom svijetu. Odakle ime vakanca? Pa vakanca je skraćeni naziv, puni naziv je Vaterpolski amaterski kup antivaterpolista i neplivača Zadarskog akvatorija. Koja su pravila igre? Može malo nešto detaljnije. Pa što se tiče pravila, propozicije su dakle ona koja smo naveli, 4 igrača plus 5 golman, mali teren, mali gol. Što se tiče pravila, ona su poprilično slična vaterpolu, međutim postoje neka pravila kao što su na primjer linija 2 metra koja ovdje na ovom terenu ne postoji. Što se tiče faulova i samim tim igre, općenito sucima je data napomena da se tolerira vještina, znači dopuštamo vještinu koja u pravom vaterpolu nije ni vidljiva ni moguća uz kriterij suđenja koji postoji, tako da gledatelji mogu uživati u svim onim sitnicama koja su prije vaterpolo činila jednim od najzanimljivijih sportova. I ono što je možda je dobra najava bila svega toga je da je vakanca pokrenuta 2008. godine i od prve godine se igra po istim pravilima i propozicijama. U posljednjih 2 godine Svjetska vaterpolo organizacija FINA i Europska LENA su pokrenula niz akcija kako bi promijenili pravila u pravom vaterpolu, kako bi ga učinili što dostupnijim i gledateljima i svim ostalima. I oni su počeli dio tih pravila primjenjivati tek ove godine, ali neznatan dio pravila, tako da možemo reći da smo nekih skoro pa 11 godina u prednosti odnosno na svjetsku vaterpolo organizaciju. Ima li šporke igre? Pa šporke igre uvijek postoje, ali ona je isključivo vezana za nemoć igrača. Dakle, kad je puls na 220, kad se više ne može plivati to, onda počnu intenzivnija malo oslanjanja jedne na drugi, potezanja, hrvanja i slično. Međutim, stvarno u ovih 12 izdanja vakance ja se ne sjećam i ne patim da ikada se dogodio bilo kakav incident ili bilo što vezano uz bazenu, u bazenu vezano uz igru, za vrijeme igre, između igrača, jer to su svi ljudi koji su prvi puta zaigrali taj vaterpolo, znaju koliko je težak i njihov odnos prema igri, prema sucima, ali međusobno uvijek bio korektan. Tko se sve može prijaviti na vakancu? Pa, vakance prije svega namijenjena igračima koji se vaterpolom nisu nikad bavili. Svake godine su bili prisutni ovdje veliki broj amatera, odnosno po pravilima mogu igrati igrači koji nisu igrali posljednjih 5, 7 ili 10 godina, ovisno u kojem rangu natjecanja su igrala, da li su aktivni u mlađim kategorijama. I to je jedno pravilo koje smo posljednjih 2-3 godine pomalo mijenjali, odnosno bili smo u situaciji da možemo improvizirati sa tim dijelom, ali isključivo iz razloga jer određeni broj igrača koji je već dugo godina prisutan, to nije na neki način tražio novi izazov. Tako da su pitali da li postoji mogućnost da neki bivši igrači nastupe, da ograničimo taj broj igrača na 2 ili 3 koji mogu nastupiti u svakoj momčadi. I to smo ove godine dopustili
kako bi eksperimentalno pokazali da to nije izvedivo. I oni koji su igrali se uvjerili da je bivši igrači koji nastupaju jednostavno su predominantni i to je prevelika razlika u ovom sportu i onda oni igraju jednostavno čine nezanimljivom. Koliko je vakanca utjecala na popularizaciju vaterpola u Zadru? Pa, vaterpolo klub Zadaru egzistira već nekih 60-70 godina u Zadru. Do pojave vakance, izuzev hotela Kolovare, nego bazena na Kolovarima, kasnije na bazen Višnjik, to su praktički bila jedina dva mjesta gdje se odvijala nekakva vaterpolo aktivnost. Od 2008. godine i našeg novog terena Kontra Vitra, u periodu od osnutka do danas u Zadarskoj županiji, gradu Zadru, je negdje oko 11 vaterpolo terena postavljeno. Dakle, vaterpolo se osim u gradu, u kvartovima na bazenu, ali na Rivi, Puntamici, Boriku, Vojničkom, igrao i u Sukošanu, Kalima, Preku, Velomižu, na Salima, Molatu, tako da smo proširili to zanimanje za vaterpolom i na ostale i ostala mjesta u Zadarskoj županiji. I činjenica da su od početka tu nastupali ljudi koji se nisu apsolutno nikad bavili vaterpolom je velika, ogromna popularizacija samog vaterpola, budući da imamo i slučaj gdje veliki broj tih ljudi je kasnije počeo se rekreacijski baviti vaterpolom kroz klub koji su osnovali, odnosno njihova djeca su prisutna u vaterpolo klubu gdje treniraju i dio svega toga. Znamo da se natjecanja odvijaju na, kako ste već rekli, legendarnom terenu Kontra Vitra. Imali Krije li se zapravo iza tog naziva neka posebna priča? Zašto Kontra Vitra? Pa, vjerovatno su i očekivali da postoje nekakva Kontra Vitra, pošto kod nas u zemlji sve kontra nečega, pa se ljudi vole. Međutim, stvar je vrlo jednostavna, dakle, gat na mulu štiti od vjetra u biti, jednu ili drugu stranu mora, ovisno koji vjetar puše. Tako da, ako je tramontana ili maestral, igralište se stavlja sa južne strane prema fakultetu, ako se dogodi da je južno, onda se stavlja sa sjeverne strane. Tako da to u biti igre Kontra Vitra, ili svaki puta se nalazi Kontra Vitru koji puše. Jedne godine nastupile su i igračice. Je, dvije godine za redom smo imali ženski turnir gdje je bilo po 4 ženske ekipe. Turnir je bio najpraćeniji, ja mislim, od svih dosadašnjih koji su bili. Izuzetno zanimanje je bilo, pogotovo muške publike, za taj dio. I bilo je super vidjeti te cure, njih jedno 50-ak cura koje su igrale međusobno, mada se također nikad vaterpolom nisu bavile. I taj ženski turnir je bila ideja da on opstane, odnosno da zaživi i dalje da traje. Ali s obzirom da je ovo već 12. izdanje vakance, ono na što nismo računali je da u tih 12 godina je 90% tih cura ili se udalo, ili rodilo, ili imalo svoje neke druge obiteljske aktivnosti, tako da jednostavno je bilo nemoguće sada sve te majke ponovo natjerati u bazen. Brojni poznati sportaši su pohodili vakancu, sjećate li se nekih? Pa to uvijek ćemo se sjećati njih, jer vjerujem da je po tome vakanca stvarno specifičan turnir, prateći sve te druge turnire koji se igraju, ali ne samo u vaterpolu, već i u drugim sportima, rijetkost je ili gotovo nemoguće da nekakav vrhunski sportaš iz nekog drugog sporta aktivno sudjeluje u nekom drugom turniru. Mi smo imali to zadovoljstvo da je kod nas dvije godine zaredom nastupao Ivan Santini, koji je povremeni hrvatski nogometni reprezentativac, što više bio i najbolji golman turnira 2008. godine. Godinu dana nakon njega turnir je osvojio Luka Žorica ekipom Dišpet, također je bio najbolji golman turnira, a imali smo tu još i vozača relija Daniela Šaškina, braću Valčić iz rukometa, te niz drugih rukometaša, odbojkaša i razno razni drugi vrhunski sportaša, a možda i najveći raritet koji postoji, što vjerujem da kad bi se malo bolje analiziralo bi možda bio i jedan svjetski fenomen, a to je da smo na ženskom turniru imali Nevenu Dujmović, koja je svjetski fotomodel, tako da sumnjam da igdje na svijetu postoji turnir u bilo kojem sportu gdje jedan takav vrhunski fotomodel je nastupio, to igrajući vaterpolo. U kojem trenutku je vakanca probila granice očekivanog? Pa, prva godina je bila nekako eksperimentalna i 10 ekipa je sudjelovalo, odigralo se u par dana i ono što se dogodilo već sljedeće godine je bio taj odaziv ekipa drugih koje su pošto poto htjele nastupiti na tom dijelu. I počele su nam se javljati veliki broj ekipa, tako da smo u sljedeće 3-4 godine u biti saznali dosi do toga da je vakanca postala iznimno popularna među kako kvartovima zadarskim, tako i ekipama koje su se okupljale na raznim mjestima.
I s druge strane mi smo pazili na to da Vakanca stvarno postane jedan brendirani događaj, od visibility-a, od specifičnog loga do svih tih detalja koji su bili organizacijskih, i tako malo po malo u biti ona zaživila. I možda najbolje slika toga je da sve fotografije Zadra u posljednjih 5-6 godina tiče perspektive koje su napravljene od poluotoka, je onako upečatljiv taj donat, upečatljive su morske orgulje i pozdrav suncu, ali upečatljivo je to igralište koje se nalazi pored Mula kao jedan sastavni dio ponude grada Zadra. Ove godine odigrao se i premijerni međunarodni turnir. Kako je došlo do te ideje, može nešto detaljnije? Pa to je International Beach Waterpolo Association organizator, gdje smo, nas sedam je osnivači, su jedni od osnivači tog, te svjetske federacije beach waterpola. To je isto jedan eksperimentalan projekt koji je započet u Grčkoj, gdje se ove godine turnir igrao u Čileu, na Cipru, u Grčkoj i ovdje kod nas. Jedan turnir koji je zamišljen da bude neka vrsta svjetske amaterske lige, gdje će se razno razne ekipe okupiti iz cijelog svijeta dolaziti na turnir. Međutim, to je jedan projekt kojeg smo mi pokrenuli, stvari nismo ga pokrenuli, nego smo osnivači bili svega toga i možda su se čak i naši ovi kolege iz Grčke malo i zaletili s time, budući da nisu uspjeli do kraja definirati ne samo pravila propozicije, već svrhu natjecanja i sve ono ostalo što ide, mogućnost drugih da sudjeluju. Tako da je nama to i došlo dobro na ruku, budući da Vakanga, što je skraćenica od Vaterpolskog amaterskog kupa antivaterpolista i neplivača globalnog akatorija, je svjetski amaterski kup koji će od sljedeće godine se početi igrati u Zadru, gdje ćemo osim domaćih imati inozemne ekipe koje će sudjelovati na turniru, a pobjednik turnira će biti neslužbeno, dakle, svjetski amaterski prvak, budući da je Vakanca kao i Vakanga, koje će se tek odigrati natjecanje koje ima svoja specifična pravila, specifična od mjesta odigravanja i svega, tako da ćemo dobiti svjetskog amaterskog prvaka sljedeće godine. Nezaboravan susret waterpolo giganta na otoku Ižu. Pa je, to je uvijek lijepo. Eto, treću godinu za redom ti titani hrvatskog waterpola dolaze igrati u Zadar, ove godine na Iž. Na Ižu je bila jedna specifična situacija gdje praktički cijelo selo se spustilo vidjeti sve te igrače, pogotovo stari ljudi koji ih pamte tamo iz 80-ih godina dok su još igrali za reprezentaciju bivše Jugoslavije. Imati te igrače na jednom mjestu gdje su zajedno osvojili 11 olimpijskih zlata, ostale medalje da ne nabrajam, je iznimna popularnost, ne samo iznimna popularizacija ne samo waterpola, već jedna dobra referenca za naš projekt. Ali je i super stvar što u tako tim malim mjestima se dogodi onda jedna sinergija i ljudi koji su prisutni tamo i oni koji dolaze igrati, i to je jedna dobra sportska zabava i promidžba ne samo waterpola, već i hrvatskog turizma. Ove godine po prvi puta imali ste jedinstveni waterpolo kruz. Pa je, bili smo domaćini jednog waterpolo kruza, to je jedna akcija koja traje već nekoliko godina. Jedna skupina waterpolo entuzijasta koji su prije igrali waterpolo i inače živjeli u Americi, na taj način dovode američke turiste, odnosno mlade waterpoliste, gdje im se organizira na Jadranu nekoliko waterpolo kampova. Tako da jedno od tih pozicija bio i Zadar, gdje smo mi ove godine kao selekcija Vakance odigrali jednu utakmicu protiv njih, i to isto bilo jedno iznimno lijepo druženje, zanimljivo, slike i video su otišli, što se kaže, u svijet, odnosno na američko tržište koje je izuzetno zanimljivo kao tržište u kojem se može naći veliki broj partnera za rajd waterpolo priče. Je li Vakanca humanitarnog karaktera? Je. Dakle, ne možemo reći da je ona humanitarni projekt, međutim svake godine na razno razne načine Vakanca ima tu svoju društvenu odgovornost, i bez ikakve vanjske inicijative mi odlučimo određena sredstva ili akcije pokrenuti vezano s humanitarne akcije, tako da smo do sad imali i akcije sa socijalnom samoposlugom. Zadnje dvije godine potpomažemo jednog našeg bivšeg člana na način da su sve kotizacije idu za humanitaran karakter. Prisutni smo na nekim drugim projektima, kao što je hvale vrijedan projekt memorialni turnir Antonio Jurjević, i to nikad nije bilo sporno, i dok god se bude Vakanca održavala uvijek ćemo naći nekakav način da se i humanitarno nekome odužimo, da djelujemo bez pompe, bez ikakve najave, jer jednostavno to je nešto što možemo, što moramo, i mi na to ne gledamo kao nekakvu obavezu, već nešto što je naša građanska dužnost.
U početku je vakanca bila sportsko-zabavni program. Ove godine nešto drugačije, možemo slobodno reći da je mlađi brat bio Vajkanto koji se održao par dana ranije. Pa zašto ste se odlučili odvojiti? Pa od prve godine je bilo zamišljeno da popratno sa sportskim dijelom imamo i taj zabavni dio. Dakle, jedan popratni program koji će u kojem ćemo kroz zabavne sadržaje i glazbene koncerte okupljati ljude ne samo oko ovog koncerta, ne samo oko sportskog turnira, već i tog dijela. Tako da je u dosadašnjih 11 izdanja održano sve zajedno 42 koncerta na razno raznim lokacijama, najviše toga na rivi, dakle open air koncerti sa razno raznim drugim sadržajima. I jednostavno s vremenom je taj glazbeni zabavni dio nadišao ovaj sportski dio. Odnosno, počelo je na neki način možda sa strane izgledati onima koji su zagriženi vaterpolisti i sportaši, da je ovo biti jedan zabavni program koji uz popratni dio ima vaterpolo. I došlo je vrijeme u biti da se taj sportski dio vrati sportašima, da glazbeni dio odvojimo, jer je taj glazbeni dio kroz razno razne i druge manifestacije gdje smo bili kao suorganizator i organizator ili su kao čisto koordinatori projekta vidjeli da je to nešto što Zadru fali, ali i što možemo, što već dovoljno dobro i kvalitetno radimo da bi mogli odvojiti. Tako je nastao Vajkanto festival, odnosno Vajkanto festival Queenvention koji je prve godine premijerno održan ove godine u Zadru. Naslov su odnijeli entuzijasti i njih smo upoznali prošle godine. Oni su lijepo stigli, pojavili se, odnijeli naslov, to tako napravili ove godine. Pa je, entuzijastički su se pojavili prošle godine i 2 godine zaredom uzeli naslov. Postali su u biti tek treća ekipa pored Vojničkog i Sukošana koja je osvojila i obranila naslov. Jedna skupina mladih momaka, super korektnih, mahom su to bivši vaterpolisti koji su davno prestali igrati u Zadru iz razno raznih razloga i lijepo je vidjeti te momke kad već nisu uspjeli kroz vaterpolo klub ostvariti nekakvu, da li karijeru ili ostati aktivni, da se druže na našem turniru. Osvojili su putovanje u Grčku. Da li je bilo takvih nagrada i prethodnih godina i što je to zapravo? Pa posljednje 3 godine smo uveli da je glavna nagrada putovanje za pobjedničku ekipu. Dakle, ove godine to putovanje u Grčku, mada to putovanje nije vezano isključivo uz određenu zemlju, već je to uvijek putovanje u inozemstvo. Najveći problem tome predstavlja upravo obaveze, što radne, što fakulteta ili nekakve poslovne igrače koji sudjeluju, tako da oni koji osvajaju tu nagradu ne znači da su usko vezani uz taj neki termin i da moraju otići ako ne otiđu da im je to ta nagrada propala, tako da u biti se mi prilagođavamo maksimalno ekipama da oni sa svojim rasporedima, svima, nam je cilj da cijela ekipa ide, da budu svi zajedno. Tako da kada oni poslože svoje termine, kada su oni slobodni, jave nam na vrijeme, onda mi njim organiziramo nekako nagradno putovanje koje je začinjeno sa nekakvim sadržajima. Prosljednje 2 godine su ekipe išle u Marseille, sad ove godine je bila Grčka, zato što je u tom terminu se održava jedan turnir u Grčkoj, međutim, ukoliko se dogodi da ekipa ne uspije otići u Grčku, čeka ih putovanje na bilo kojoj drugoj destinaciji i to je jedna onako fina nagrada, budući da im ostaje svima u sjećanju. Neki prvi put putuju avionom, neki su prvi put u inozemstvu, tako da je jedna baš onako simpatična nagrada koja se pokazala kao pun pogodak. Planovi za iduće ljeto, možemo li očekivati 13. vakancu? Pa definitivno možemo očekivati. Možemo odmah najaviti da će 13. vakanca biti malo izmijenjena ili u nekakvom drugčijem obliku. Svi oni nedostaci koji se događaju svake godine, nekakve sitne organizacije koje imamo, sljedeće godine nastojimo ispraviti. Ono što smo svjesni je činjenica da je to 12 godina trajanja vakance i da ljudi koji su nekad bili djeca, studenti, su danas ljudi koji imaju obitelji za sebe, da njihove obaveze su drugačije. Tako da što se tiče samih termina, nastojit ćemo skratiti termine, povećati broj turnira i usko ga povezati sa međunarodnim turnirom gdje ćemo sljedeće godine imati jedan jedinstveni događaj ne samo kroz domaću vakancu, već i kroz međunarodni turnir. Hvala vam lijepa. Hvala vam. Revijalna utakmica bivših velikana svjetskog i hrvatskog vaterpola i legendarne selekcije vakance, koja se ovog puta igrala na otoku Ižu, bila je uvod u 12. po redu vaterpolo turnir koji se tijekom ljeta odigrava na legendarnom terenu Kontra Vitra. Otok Iž u zimskom periodu poznat je po Iškoj kraljici i skijanju. U srpnju je postao centar vaterpola, ugostivši legende s 8 olimpijskih zlata.
Kopljena na to ide, ovdje na to prejde, Polki je izgled. Dondžić, Dondžić. Za Martinovića, Dondžić, Dondžić! Dondžić, Martinović je prosudio isključenje. Kakva obrana! I za ovo ne može izgubiti ni daleko. Sendi je dobio na klavionicu. I još jedna obrana, Jure Strgač. Lijepo je doći ovdje i naravno vidjeti prvo svoje bivše suigrače koji smo se svi okupili. Ali naravno i ove naše protivnike i jedno ugodno druženje, zabava i evo bilo je nešto ljudi. U svakom slučaju jedna promocija vaterpola. Lijepo vidjeti svako da otoci imaju vaterpolo igralište. Kad smo došli bilo je puno klinaca, tu su se pucali, nabijali lopte i to ono što je lijepo. Ova Kanca već 12 godina onako dosta je promovirala vaterpolo kao sport. Kako vi vidite Vakancu? Pa svaka aktivnost je pozitivna. Ti dečki već godinama drže jednu tradiciju koja je lijepa, mi se pridružimo kad god možemo. I ono što je lijepo je da imamo prigode ovakve nekakve slične utakmice igrati ljeti, što teško možemo vidjeti u natjecateljskoj sezoni kad ipak to završi sve negdje u petom mjesecu. Tako da, evo, moja potpora i podrška momcima koji se trude, koji to rade sa ljubavlju i koji okupljaju mlade i na neki način prenose tu lijepu tradiciju. Dubravko Šiment star je znalac Vakance, pa je tako bilo i ovaj put. Otkrio je i koliko je Vakanca pridonijela promociji vaterpola. Kada te Borut pozove i prekrasni grad Zadar i svi ovi ljudi, onda ne možeš da ne dođeš. Jako me veseli da smo ove godine na Ižu. Jedna mala sredina, ali velikog srca, to su ovdje prikazali danas svi i mještani i ovi građani koji su igrali. Ono što mene neizmjerno veseli, to je ta ljepota naše domovine, našeg Jadrana, naše Dalmacije, našeg cijelog ovog priobalja. I doći prvi put u životu na otok Iž je za mene jedno veliko oduševljenje. Jedino bi samo imam jednu želju, da se okupimo svi ovdje 20.12. kada će biti tradicionalna iška utrka na snijegu. To bi bilo lijepo i da se vidimo do godine. Daj Bože, jer je to nešto što mene uvijek ispunjava sa velikim zadovoljstvom i sa velikom radošću dolazim u ovaj dio Hrvatske. Evo Vakanca, 12. godina, vaše mišljenje koliko je uspjela u promociji ovog sporta? Jako puno. Vaterpolo sport ne trebamo pričati da je jedan od najtrofejnijih, ako ne najtrofejniji, onih posljednjih 10 godina, da ne govorim koliko medalja osvojeno. Mi smo danas ti koji dolazimo, za par godina će doći ti koji sad osvajaju, kao što su Maro Joković, Bušlje, naravno izbornik Tucak i ostali igrači, Šetka koji je prekrasni momak i tako dalje. Prema tome, danas smo mi tu, onda će oni, onda ćemo i mi isto dolaziti s njima i tako, ta nekakva ljubav ovoga. Ja dobro znam da ovaj kraj ima veliku tradiciju u vaterpolu, jel od Biograda na moru preko Zadra, Filip Jakova Turnja, pa evo, došli smo i na Iš. Evo, osim skijaškog centra, Iž je postoji vaterpolski, prema tome, svi zajedno, do godine. Već 12 godina ova tradicionalna sportska manifestacija okuplja igrače amatere i zaljubljenike u vaterpolo diljem Lijepe naše.
jedan od igrača koji je nastupio na revijalnoj utakmici na otoku Ižu, rodom je s Korčule i, kako kroz smijeh kaže, oženjen na Ižu. Prva stvar ovdje da se na Ižu ovako nešto događa, da oni dođu svi, super je. Super jedno iskustvo, treba ovako da bude svake godine i nas da će biti još više ljudi, tako da, stvarno fantastično. Organizator vakance ne krije sreću i zadovoljstvo što se ovaj turnir održava s istim entuzijazmom kao i svih prethodnih godina, a ovo je prvi put da se ovakav skup sportskih giganta dogodio na Ižu. Uvod u vakancu, revijalna utakmica između selekcije hrvatskih Kro Titana, vaterpolo i selekcije Iža, takozvana srednje Ižanstvo, kombinacija velog i malog Iža i selekcija vakance, jedna lijepa vaterpolo utakmica, druženje, po prvi puta da jedna ovakva utakmica s ovakvim hrvatskim veličinama odigrana ovdje, znači nositelji svih mogućih olimpijskih, svjetskih, europskih medalja i veliko je zadovoljstvo bilo igrati s njima i nadam se da su uljepšali ovaj dan ovdje u Ižu. Sad osim skijanja, Iž je dobio i vaterpolo. Mislim da bi se to već moglo čak izbrendirati i nazvati Iž otok skijanja vaterpola. Gospodin Matulić najdugovječniji je član vakance i smatra da je upravo ona zaslužna za popularizaciju vaterpola. Jesam jedan od najdugovječnijih, ali evo, znači igram već 12. godinu od samih početaka, imam 51. godinu. Odlično, super. Evo, iskustvo od ovih 12 godina, kako je vakanca rasla? Vrhunski, vakanca je jako zaslužna za popularizaciju vaterpola, tako da u Zadru osim ovog profesionalnog vaterpola imamo jedan amaterski klub isto koji je nastao od igrača vakance i igramo rekreativno, igramo zimske lige, putujemo okolo i tako. Guys, gotta move, you gotta move, open up! Hide, hide, hide! You're amazing! Over his back, over his back! Prvi dan vakanca započeo je također revijalnom utakmicom između selekcije vakanca i momčadi USA koji su dio vaterpolo kruz putovanja i gostovali su u Zadru. Danas otvaramo sa revijalnom utakmicom, stiže nam jedna selekcija vaterpolo amatera iz Sjedinjenih Američkih Država koji su dio jedne vaterpolo turneje, tako da će jedna izabrana selekcija vakance danas odigrati utakmicu protiv USA ekipe. Kako je došlo do te suradnje uopće? Pa mislim da to traje već par godina, to je nekakav oblik sportskog turizma gdje goste iz inozemstva, konkretno iz Sjedinjenih Američkih Država, dovode tu na Jadran kako bi vidjeli sve ljepote Jadrana, usput im prezentirajući kroz nekakve vaterpolo kampove. Budući su to ljudi koje znamo iz prije iz tih vaterpolo klubova, su nam se obratili da su eto baš danas u Zadru pa da odigramo s njima tu utakmicu. Koja su očekivanja se ukupno do ovogodišnje vakance? Pa eto, imamo 8 ekipa prijavljenih, naslov brani momčad entuzijasta. Vjerujem da nas očekuje i dobar vaterpolo, dobra zabava, dobre vibracije i to je najbitnije. Zađi malo, zađi malo! Zađi malo! Gol! Gol daj! Što je zapravo vaterpolo kruz, od kojih igrača se sastoji momčad, te kako su saznali za vakancu, otkrili su pokretači ovog jedinstvenog putovanja. Došli smo na ideju sa brodovima napraviti nekakav paket i pošto smo mi u vaterpolu cijeli život, eto tako spojili smo vaterpolo i brodarstvo, turizam i vodimo ekipe vaterpolo od Splita do Dubrovnika i evo došli smo sada i do Zadra i nazad u Split. Kako ste saznali za vakancu? Za vakancu smo saznali preko našeg dobrog prijatelja Dubravka Šimenca, našeg suigrača koji trenutno radi u turističkoj zajednici
Hrvatske i on nas je spojio sa gospodinom Borutom, ovdje organizatorom Vakanze, i tako smo došli u kontakt i evo, nadamo se da će biti ugodna utakmica i atmosfera. Od kakvih igrača se sastoji vaša ekipa koju vi dovodite tu da sudjeluje? Naše ekipe su obično srednjoškolci, ali ima svakakvih. Kroz ove godine to imali smo djece od 12 pa starijih do 65 plus godina veterana. Ali trenutno ova ekipa je srednjoškolska ekipa iz Južne Kalifornije, San Diego. Koji vam je ovo put sudjelovanja na Vakance? Ovo nam je prvi put. I kakva su očekivanja? Trenutno nema nikakva očekivanja, ali nadamo se, kao što sam rekao, ugodnoj atmosferi i dobroj utakmici i zabavi. Je vas možemo očekivati iduće godine? Apsolutno. Odakle vi na Vakance? A zašto ne? Već dugo godina pratimo ovaj spektakularni događaj i evo po prvi put smo uzbuđeni da budemo prisutni ovdje prije samog početka Vakance. Evo, zadovoljni smo do sada, ushićeni smo što za nas kao organizatore, tako i za naše goste iz Carlsbada, to je kraj San Diego u Kaliforniji. Tako da će danas biti interesantno vidjeti kako će se oduprijeti domaćem pritisku. Može malo nešto više o vašoj ekipi, o vašem zapravo waterpolo cruisingu, životu? A, waterpolo cruise, evo, jedan jedini u svijetu waterpolo cruise. Ja i moj partner Ivan Vranješ smo to odlučili prije nekih 7 godina se uputiti u nešto što do sad niko nije uspio napraviti, to je da umjesto u hotelu igrači waterpolo ekipe budu na brodu. Tako da smo na brodu 7 dana, odrađujemo pripreme fizičke, mentalne. Evo, ovo je jedan dio tih priprema. Došli smo sada po prvi put, nadam se i vjerujem da nije zadnji. Evo, kažem, situacija je obećavajuća, ugođaj je lip, poslije ćemo ići po gradu malo da im kažemo povijest ovoga prekrasnog grada i da zabilježe najljepši zalazak do sunca na svijetu. Dio igrača, redom srednjoškolci koji godinama treniraju waterpolo, vidno sretni što nastupaju, otkrili su kako su oni saznali za Vakancu. My good friend Ivan and Mateo are good friends of mine and we've been coming for many years now. I actually just jumped on the waterpolo cruise and they took us here and it's an awesome experience so far and I'm really excited to get in and play. It's my first time here but it's my second trip to Croatia. Few words about that? Most beautiful place in the world. How did you find out about Vakanca? I came here for the water polo cruise. So I'm here with my club team over here. We're here for water polo.
igrač iz Zagreba koji se priključio polufinalnoj utakmici, oduševljen je ovom sportskom manifestacijom. Stvarno sam sretan što mogu sudjelovati na ovoj vaterpolo manifestaciji koja se navodno održava 12 godina za redom i mislim da je jedan od ovih amaterskih, jedan od najjačih amaterskih turnira. Postoji jedan u Dubrovniku, ovaj u Zadru je i ta dva su među najjačima navodno u državi i sretan sam što mogu biti tu. A ekipu ne znam, znam da trebamo zabijati golove i probati pobijediti. Ovo je, i sami ste rekli, odlična jedna manifestacija, promocija sporta vaterpola sigurno nije loše. Ne, svakako nije loše i da pače. I super je da gradovi poput Zadra i ostali gradovi iskoriste tu priliku što imamo ovo predivno Jadransko more i da slažemo igrališta, da se djeca, mladi i stari igraju i da promoviramo na taj način i sporta i našu lijepu domovinu. Evo iz neba pa u polufinalnu utakmicu, vaše očekivanja imate li? A mislim, imam očekivanja da uđemo u finale, ne, ništa drugo. Uglavnom ništa, pripremali smo se, plivamo svaki dan, kupamo se ujutro na večer i mislim da će to biti dovoljno, nadam se. Sljedeće godine hoćete nam se pridružiti? Sigurno, 100%, najvjerojatnije. Velik broj igrača i igračica prošlo je kroz turnir sve ove godine, pa tako i sudac Igor Šarić koji već 12 godina ljeto provodi na legendarnom terenu Kontra Vitra. Usporedio je konkurenciju svih ovih godina za vrijeme održavanja turnira i otkrio je li cilj koji je postavljen na samom početku ostvaren 12 godina kasnije. Ja sam tu od samih početaka, znači od 2008. tako da je ovo već 12. Tako da, eto, to je nekako se izrodila ideja. Na bazenu igrali smo Borut i ja vaterpolo, bilo je što nekih momaka, ali oni su u međuvremenu se makli od ovoga. Eto, ja sam, spletom okolnosti još tu i eto, to je to. Ono što me zanima, od samih ste početaka ovdje, onda znate kakva je bila konkurencija prijašnjih godina, ove, pa možda neka usporedba. Pa u principu je to svake godine sve bolje i bolje, ajmo reći, što se tiče vaterpola. Sad čujte, što se tiče neke konkurencije i to, nekih ekipa više nema, sklapaju se nove ekipe, jače, bolje i tako. Tako da oni se u principu udružuju kako bi, ajmo reći, osvojili vakancu. Fair play postoji li? Pa uvijek, naravno, mora to, bez toga nema ničega. Kakvi su vaterpolisti, možda neke njihove karakteristike, osobine, kakvi su oni na terenu? Pa kažem, svake godine sve bolji i bolji, ima ovih koji su igrali nekad, ajmo reći, profesionalno amaterski vaterpolo, pa se vidi da su i trenirali i imali nekakvu školu vaterpola, prolazili to. A dok s druge strane postoje potpuni amateri koji su se prilagodili sustavu natjecanja i načinu igre i tako. Pa sve u svemu ja mislim da je to dosta solidno za ovaj rang natjecanja i za ovu prigodu. Cilj prije 12 godina kad ste krenuli u sve ovo, koji je bio, je li ostvaren? Pa ja mislim da je, apsolutno. Cilj je u principu bio da se totalni amateri počnu baviti sportom koji je njima, ajmo reći, strani, nepoznat. Znači, nije ovo nogomet, košarka, pravila su relativno teška za razumjeti. Nije na kopnu, u drugom ste mediju, u vodi, moru u ovom slučaju. Tako da je to sve nekako drukčije u odnosu na ono što smo navikli svi kod dica igrati nogomet, košarku i tako. Tako da ja mislim da su oni to dobro prihvatili i neki čak i treniraju cijelu godinu kroz amaterski vaterpolo klub Kolpomorto, tako da oni su to sami osnovali među sobom i eto, već dugi niz godina postoje, treniraju i zabavljaju, sajmo reći.
Da su pobjednici prošlogodišnji branitelji naslova, entuzijasti, to znaju već i vrapci na grani. Koliko god su se nadali i priželjkivali, ipak je bila doza poštovanja prema protivnicima. Evo kako je to izgledalo uoči polufinalne utakmice. Evo vas opet ove godine na vakanci. Je li branite naslov od prošle godine? Branimo. Nadam se da će to biti minimalno što možemo napraviti i ponoviti. Koja su očekivanja zapravo cijele vakance vaše ove godine? Pa naša su ponoviti prošlogodišnji uspjeh, a za druge ne bih u tuđa imena. Kako ste se pripremali? Jeste li se uopće pripremali ili ste se skupili onako preko noći? Pa skupili smo se skoro preko noći. Ekipa je nešto i pripremala se. Ja iskreno nisam jedan put. Nažalost, nedostatak vremena, ali vidit ćemo. Biće dosta, valjda. Koliko vaš tim, broj članova? Pa ove godine smo ograničeni na 8, tako da smo eto 8. Do sada nas je bilo više, ali pravila su pravila. Ko vam je trener? A trener Tomislav Kabić, Stipe Čule. A nakon finala samo sreća, ponos i put u Grčku. Pobjedili ste, obranili ste naslov, kakav je bio osjećaj igre? Pa, fantastično, ove godine smo se malo više pripremali i bili smo bolji nego prošle, ove repriza finala od prošle godine i ja se nadam da ćemo u Grčkoj napraviti dobar rezultat. Očekivanja za iduću godinu? A, ne znam, vidit ćemo još, nema nikakvih još. A kako si se pripremao za vakancu? Pa išli smo pucat na golu i plivali smo jedno mjesec dana. Pa je, evo, osvojili smo ponovno protiv momčadi Reptila. Očekivali smo puno težu utakmicu, na kraju ispali jednostavno. Sve prilike smo imali smo eto uspjeli realizirati. A ne znam što reći, idemo dalje, Grčka je tu. Kakav je osjećaj? Osjećaj je odličan, a kad krenemo na put bit će i bolji. Neka očekivanja za iduću godinu ako bude vakanca? Pa nama su očekivanja uvijek ista, to je ponoviti prošlogodišnji rezultat. Pa eto, prvom isto je uvijek imperativ. Na svoju ekipu iznimno je ponosan i njihov trener. Pa što reći, prezadovoljan sam. Nije teško voditi ove momke koji izvrsno igraju, izvrsno se odreagirali. To je rezultat treniranja cijelog ljeta. Preponosan sam na momke i ovim putem se zahvaljivam svima. Prvenstveno svim našim navijačima koji su došli u velikom broju i to bi bilo to. Entuzijaste smo upoznali prošle godine, također na vakanci, i slobodno možemo reći kako su se pojavili, odigrali i osvojili turnir. Ne može se to zaboraviti. Njihova Alfa i Omega je jedan skroman i vrijedan mladi čovjek koji je odlučio u Donatovom gradu ispisati jednu drugačiju sportsku priču. On ne poznaje granice. Njegovo ime je Tomislav Kabić. Je, evo nas 12. godinu smo odi na vakanci, entuzijasti drugu godinu za redom i branimo prošlogodišnji naslov. Momci su zadržali onu suštinu ekipe od lani, doveli su neka 2-3 momka kao pojačanje. Opet su krenuli ovu sezonu, ozbiljno pripremali su se zadnjih mjesec dana i očekujemo eto, u najmanju ruku ponoviti prošlogodišnji rezultat. Kako su se entuzijasti pripremali za ovu utakmicu ili ste se onako skupili na brzinu? Pa nije na brzinu, prošle godine također su momci se okupili jedno mjesec, dva dana prije same vakance i odlučili su napraviti rezultat, ne obazirujući se na ostale protivnike. Jednostavno, to su momci koji su se rekreativno bavili vaterpolom i igraju ih po našim tim zadarskim kupalištima i lani su odmah polučili rezultat, tako da su i ove godine krenuli nešto ranije sa pripremom, pošto eto ove godine, kako je organizator najavio, pobjednici idu na turnir u Grčkoj i eto svi priželjkuju da će se oni naći kao putnici tim za Grčku. Kratki presjek, što su entuzijasti radili tokom godine do vakance? Pa entuzijasti su onako, lani je bilo to
neko premjerno naše ljeto sportsko u kojem smo sa puno tih događanja i razno raznih sportova i natjecanja što smo nastupali, u biti napravili neku premijeru što će sami entuzijasti klub raditi. Tako da smo mi ovu godinu nastavili uz košarkašku tu A2 ligu koju smo participirali, osnovali smo odmah svoje juniore za ovu sezonu. Nastupali smo ove godine prvi put na Torcida kupu i dečki su prošli 3 kola sa MNK Signoretovo entuzijasti. Ja im čestitam novom prilikom jer su, eto kažu mi, zadnju utakmicu 2000 navijača iz Splita ih je pozdravilo sa pjesmom Kalelargon i pozdrav našim Zadranima. Tako da evo sad smo, ekipa se skupila na 44. godina turnir otočke košarke na Istu, gdje su naši dečki pod Malom Ravom osvojili turnir, tako da i čestitam ovom prilikom i njima. I krenuli smo organizaciju nakon Diadora Opena 3x3 košarke, što je ove godine bio i međunarodnog karaktera. Imali smo ekipe iz regije Srbije, iz Novog Sada, iz Beograda. Nakon odmah što smo završili Diadora Open, krenuli smo pripreme za Zadarsku ljetnu ligu sa momcima iz Tuz Polotoka, iz Kampu Kaštela, DSR Evala. Tako da entuzijasti jednostavno rade punom parom i to će nam biti i dalje naš leitmotiv. Planovi neki za budućnost entuzijasta ili? Za budućnost, osim ovih svih sportova koje ćemo tijekom ljetnih sezona podupirati, pratiti s našim momcima, ali fokus je najveći na toj košarkaškoj ekipi. Ovu drugu našu sezonu u drugoj ligi Hrvatskoj jug očekivamo i najavljujemo borbu za sam vrh i ako Bog da ulazak u prvu ovu jedinstvenu Hrvatsku ligu. I moram tu naglasiti, naš najveći trenutno posao se radi sa juniorskom ekipom, gdje smo okupili svoju juniorsku ekipu, još su prijave u tijeku, tako da svi momci 2001. godište mlađi mogu se slobodno javiti na društvenim mrežama, imaju kontakt osobu našeg trenera Niku Marina, tako da eto, krenuli smo s tim omladinskim pogonom što nam je u samom startu kad smo osnovali klub bio prioritet. Drugo mjesto osvojili su Reptili, treće Titanici, za koje je zaigrao i sam organizator Vakance. Ekipa Titanici, pa jedna ekipa skupljena od starih igrača Vakance, nekih bivših igrača koji, eto, s obzirom da je pravilo bilo da neki od nas koji su igrali u prvoj ligi nismo imali 10 godina pravo nastupa, eto, sad smo stekli pravo nastupa i malo smo se zabavili i odigrali s ovim dečkima. Nije to isto kao prije 10 godina, jer onda dok smo još bili u kakvoj takvoj formi su oni tek učili igrati vaterpolo, a sve su se stvari promijenile i ima ovdje jako dobri vaterpoliste, bez obzira što nikad nisu trenirali vaterpolo. Kako to da smo vas opet vidjeli u moru, koliko dugo već niste igrali Vakancu? Ovo prva godina da igram Vakancu. Znači, tek prvi put u 12. izdanju sam zaigrao. Do sad, znači, nisam igrao kao organizator i htio sam eto malo s tim momcima svojima odigrati, da u biti osjetim taj čar Vakance, ali dosta sam ga samo vidio s rive, nisam nikad bio u bazenu. I super, sviđa mi se. Doći ću opet. Najveća vrijednost Vakance su upravo svi amaterski igrači profesionalnog srca, koji već godinama dišu i rastu sa ovim turnirom. Vidimo se iduće godine na legendarnom terenu Kontra Vitra kad nas očekuje 13. izdanje Vakance.